nešto volite rolkanje, volite nešto što je suprotno sportu. U odnosu na jednostavne buntovne želje, službenih manevara, poput gimnastike ili figurnog klizanja, a vršene forme. Oni ne pobjeđuju izmišljanjem novih manevara, trikovima koji pomažu poticaj kreativnosti u skateboardingu. Svi bavimo udarcem lopte na pogrešan način, da biste stvarno dobili u srcu zašto skateboarding nije sport, i zašto to nikada ne bi trebalo biti, morate razumjeti prirodu sporta, a ta je priroda u ograničenju, a ograničavaju mjesto na kojem, i kada igrate, a pravila uvijek definiraju zašto igrate, i zašto se uvijek natjecati, i pobjeđivati. Skateboarding niti ima niti je potrebno bilo koje od ovih ograničenja da se sam definira, gledate gdje i kada skejtanje. Možete li zamisliti svijet u kojem su skate parkovi standardizirani, gdje svaki lokalni park sadrži iste prepreke iste veličine, otvaranje skateboardinga u standardizirano, ciljano natjecanje učinilo bi stvarno ulično klizanje nebitnim. Nema standardnog krovniža, što je cilj skateboarda. Pretpostavimo da smo se svi skupili i odlučili da je cilj skateboardinga raditi najbolje trikove. Čak i ako krenete od te uske definicije skateboarda, određivanje koji su najbolji trikovi s krutim standardima koje sport zahtijeva je nemoguće, učinite to kako želite. Klimati. Stvoriti. Uživati. Učinite to, a skateboarding nikada neće biti sport.